Kad me pitate kako vježbam, odnosno kako izgleda moj kondicijski trening, mogu vam reći da sam kroz niz godina sve dugotrajne i komplicirane vježbe svela na jednu jedinu. I zato ne vježbam puno nego malo, ali brzo i efikasno. Iskusniji imaju prednost. Ha! Prepare yourself for being squashed! Vidjet ćemo. See this, you little worm! Šah! Šah. Mat. Feel the rage!